Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Pred vama je još jedno izdanje Kronike grada Kaštela. Evo što smo ovoga puta pripremili za vas. Održana četvrta srdelijada. Gotova sezona, usprkos koroni kaštelani zadovoljni. Raspisan natječaj za obrade koje će se izvesti na kaštelanskom džiru. Osnovna škola Bijači u Kaštel Novom prigodnim i aktivnostima obilježila četvrtu srdelijadu. U skladu s epidemiološkim mjerama, ovogodišnje obilježavanje Dana kruha, učitelja te projektnog dana prošlo je skromnjeno svih godina do sada. Trostruka svečanost Dana kruha i zahvalnosti, Dana učitelja te projektni dane četvrte srdelijade na temu tuna, plava riba Jadranskog mora uspješno je održana pod motom stihova učitelja Marija Radunića. Bljeska se luna, mriža je puna, vridi naših kuna, jadranska tuna. Unatoč koroni i okolnostima koje ona donijela i epidemiološkim mjerama kojih se moramo pridržavati, odlučili smo da život ne može i ne smije stati, pa je u dogovoru sa školskim odborom četvrta srdelijada, projektni dan u okviru projekta Plavi morski svijet, održana, rekla bih, 3:1. Ujedno smo obilježili Svjetski dan učitelja i Dane kruha, Dana i zahvalnosti, pa su u tom smislu nazočili i naši svećenici, don Dario Ćorić i don Damir Vuletić. Don Dario je blagoslovio krušne proizvode i plodove jeseni koje su djeca kasnije blagovala. Da ne bi došlo do miješanja razrednih odjela, nazočio je samo jedan odjel iz produženog boravka, naši prvašići, i mislim da je to bilo i skromno i lijepo. I nakon toga smo malo blagovali ove srdele koje su nam prijatelji škole i domari priredili i ostalim, jeli, slatkim i slanim proizvodima. Nije to bilo kao prethodnih godina, izbjegli smo i priredbu, izbjegli smo veća okupljanja, ali svakako dobro je da smo to uspjeli, rekla bih, obilježiti, a svi učenici su imali priliku pogledati PowerPoint prezentaciju naše osmašice. I ona je to lijepo napravila, tuna, plava riba Jadrana, koja je ove godine tema ove srdelijade i spomenutog projekta. Zanimanje svih pobudili su umjetnički radovi vanjskih suradnika škole, posebice oni u aktivnom nastajanju, atraktivni vinoreli, slikara Draženka Pačalata te izložci umjetnika Ivice Prge, koji je izradio aktualan model koronavirusa nazvan Korona se smješka. Ove godine je u jednom, rekla bih, uglu ili kantunu škole opet slikao svoje vinorele akademski slikar Draženko Pačalata. Gospodin Ivica Prga nam je donio svoje skulpture koje su izložene među ostalim izložcima. Učenici predmetne i razredne nastave su na tu temu izradili, evo, kao što sami vidite, mnoštvo ovih radova. I osjećamo se puno bolje kad smo nešto odradili, jer korona nam ne smije biti izlika baš za sve, i sve ove druge aktivnosti koje smo predvidjeli i u školskom kurikulumu i u godišnjem planu i programu rada škole za 2020/21. vjerujem da ćemo ipak uspjeti ostvariti i prilagoditi se okolnostima kakve tada budu. Ravnateljica Šošić s nama je rado podijelila vijest o skorom izlasku zbornika u kojem će se naći svi nagrađeni i pohvaljeni radovi dosadašnjih 5 natječaja Čauversin, Riči i Pinelu. Taj zbornik obuhvaća, znači, nagrađene i pohvaljene radove, učeničke likovne radove, literarne radove i popis svih recitatora koji su nagrađeni i pohvaljeni. I naravno imamo i dio i popis svih sudionika, kao i članova povjerenstava, imamo i izjave i neke djece, učitelja, mentora, pa vjerujem da će za one koji ga budu listali nekako dobit će predodžbu onoga što smo radili zadnjih 5 godina. Za sada se na svu sreću niti jedan učenik nije zarazio koronavirusom. Za sada je sve
proteklo bez nekih većih problema, no kaže se nikad ne reci nikad. Korona je tu među nama i moramo naučiti kako s njom živjeti i što poduzeti da je broj slučajeva što manji. Taj razred koji je bio u samoizolaciji danas se vratio na nastavu. Nije bio nijedan do sada zabilježen slučaj učenika da ima koronu, ali kažem, nikad se ne zna. Reagirat ćemo, u kontaktu smo sa epidemiolozima, sa školskom liječnicom. Na toj relaciji je do sad sve uredno funkcioniralo i ostajemo u dobroj vjeri da bi nas sreća mogla poslužiti dalje. Osnovna škola Bijači, usprkos korona uvjetima, nastavlja s brojnim projektnim aktivnostima, pridržavajući se svih preporučenih mjera. Kruna rada uskoro će stići u obliku zbornika. Nikad turbulentnija turistička sezona u predznaku epidemije koronavirusa stigla je svome kraju. Jesu li Kaštelani zadovoljni? Te tko je sve boravio u Kaštelima ovo ljeto, saznajte u nastavku. Iako se zbog epidemije koronavirusa prošlogodišnji rezultati nisu mogli ponoviti, iz turističke zajednice grada Kaštela zadovoljni su ostvarenim. Poglavito ako u obzir uzmemo predviđanja s početka sezone. Nažalost, deveti mjesec nije polučio dobre rezultate kao prethodna dva. Deveti mjesec je bio ispod onih naših očekivanja, jer s obzirom i na vrijeme i na situaciju 7. i 8. očekivali smo da će nešto biti u 9. mjesecu, međutim 9. mjesec je stvarno ono bio ispod očekivanja i onaj kraj 8. mjeseca, odnosno druga polovina 8. mjeseca, kad je to na neki način sve ono što je izvrsno bilo krenilo, prekinuto, koda je nožan odrezano, to se naravno i odrazilo i na 9. mjesec. Cijelu ovu godinu, zapravo cijelu sezonu su nam na prvom mjestu bili Nijemci. Međutim, evo, nakon što nas je Njemačka stavila na crvenu listu, Nijemci su pali nedaleko, ali na drugo mjesto, a zapravo najveći broj gostiju u 9. mjesecu je bio iz Poljske i Češke. Oni su bili među prvim gostima i naravno Hrvati. U rujnu je ostvareno 70% manje noćenja nego lani, kao rezultat restrikcija uvedenih od strane brojnih drugih zemalja prema Hrvatskoj. Deveti mjesec je ipak završio sa 38% u broju dolazaka u odnosu na prošlu godinu i sa skoro 50% u odnosu na 2019. što se tiče ostvarenih noćenja ovdje u Kaštelima. Naravno, brojit će se ne samo rezultati u dolascima i noćenjima, nego i u financijskim prihodima za koje će puno bolje znati naši i iznajmljivači, hotelijeri i ugostitelji. I svi smo svjesni toga da je ova sezona puno, puno lošija nego što je bila 2019. i da svi imaju teškoća i u likvidnosti, i u tekućoj likvidnosti, i u plaćama za zaposlenike i održavanju uopće zaposlenika i firmi onakve kakve je to bilo prije i standarda kakav je bio prije. Fokus u nastavku priprema za nadolazeću sezonu stavit će se na domaće tržište. I naravno da se i mi u turističkoj zajednici u tom smislu i pripremamo. Bazirat ćemo se ipak i na domaće tržište, a i na tržišta naše tradicionalna, evo, nama bliskih zemalja, a i sva ona tržišta sa kojih računamo na autogoste. Dakle, Austrija, Mađarska, Slovenija, Bosna i Hercegovina, Češka, Poljska, naravno i Slovačka, i naravno Njemačka, južni dio Njemačke, to su oni gosti koji su već tradicionalno tu u Kaštelima. Mi smo do duše prijašnjih godina, pogotovo ove prethodne 2019. imali jako lijepi broj gostiju iz Velike Britanije, Sjedinjenih Američkih Država, Francuske, Španjolske, skandinavskih zemalja. Jako, jako lijepi broj gostiju. Međutim, evo, vidi se, ova godina aviogosti su
znatno, znatno zakazali. Osim predivnih plaža, njih 27 registriranih, dobre povezanosti brojnih lokaliteta, Kaštela svako ljeto nude i zanimljiv i bogat program. Iako se brojka manifestacija penje preko 100 svake godine, ovogodišnje kulturno ljeto ponudilo je 40-ak. Kaštela su, čini mi se, poznata zaista po svom kaštelanskom ljetu, ali i po svojim kaštelanskim feštama, folkloru, nastupima klapa. Puno toga se inače događa ovdje u Kaštelima. Ove godine smo neke stvari morali u startu na neki način dogovoriti se da ih nećemo održati, koje bi možda bile rizične za i posjetitelje i same izvođače, pa smo odmah u startu bili dogovorili i toga smo se pridržavali do samog kraja da nećemo raditi velike pučke fešte. Po tome jesu Kaštela poznata, ali to je zaista manifestacija na kojoj je vrlo teško održavati distancu i sve one mjere koje su bile preporučene. Isto tako nismo radili ni nikakve dječje predstave jer one znače jako puno djece na jednom mjestu iz različitih sredina i obitelji. I folklorne i plesne nastupe isto tako nismo ovdje radili u Kaštelima upravo radi svih ovih mjera koje su bile preporučene. I inače, sve ono drugo što se radilo, a radilo se jako puno toga, bilo je i nekoliko velikih koncerata gdje smo se zaista trudili i sa razmakom stolica i sa dezinfekcijom ruku i sa nošenjem maski što se tiče organizatora, da sve protekne u najboljem mogućem redu i zaista je i proteklo. Evo, ja sam i sretna i zahvaljujem svima onima koji su se pridržavali svih preporuka stožera i na taj način osigurali da Kaštela na jedan način ne budu niti žarište, niti grad slučaj što se tiče pojave korone. Tako da smo tu izvrsno prošli cijelo ljeto, a imali smo evo, i Masima na otvaranju ljeta, koncert je bio prepun, imali smo i Vanu, održali smo i dane tradicije, nostalgiju, održali smo i jednu večer VDP-a, večeri dalmatinske pisme. Dakle, bilo je događanja i njih je bilo oko 40-ak tijekom cijelog ljeta, koje su zaista uz maksimalnu pažnju organizatora, dakako tu je pokrovitelj svih događanja grad Kaštela, koji je svake godine ima izuzetno razumijevanje, ove godine posebno što se tiče svakakve pomoći, svake moguće pomoći pri organizaciji i tu je vlastiti pogon koji daje maksimalni doprinos. U mjesecima koji slijede teško je predvidjeti trendove, a najviše će zavisiti o globalnoj zdravstvenoj situaciji, odlukama zemalja iz kojih dolaze gosti, kao i o odlukama Nacionalnog i gradskog stožera civilne zaštite. Festival Večeri dalmatinske pisme ove godine zbog situacije s pandemijom koronavirusa održao se bez kaštelanskog džira, no već su započele pripreme za sljedeću godinu. Za sve koji žele sudjelovati u kaštelanskom džiru, objavljen je natječaj za obradu popularnih skladbi, koje će biti izabrane kako bi se izvele u toj natjecateljskoj večeri. Kako se u natječaju navodi, obrađena popularna skladba mora biti domaće provenijencije i kvalitetnog glazbeno-poetskog sadržaja, a treba biti namijenjena izvedbi muške, ženske ili mješovite klape. Poželjno je da glazbena struktura ima više elemenata tradicijske klapske pjesme. Prednost se daje a kapela obradama, iako je dozvoljena diskretna instrumentalna pratnja do tri glazbala, klavir, gitara i diskretna udaraljka. Obrada ne smije biti objavljena i izvođena na ranijim manifestacijama. Prednost se daje novim radovima. Trajanje obrade može biti do 3,5 minute. Vremensko prekoračenje je dozvoljeno uz konzultacije sa stručnim vodstvom festivala, navode organizatori festivala Večeri dalmatinske pisme. Notni zapis obrade potrebno je dostaviti na e-mail adresu i to u digitalnom obliku, najkasnije do 1. veljače 2021. Notni zapis mora sadržavati naziv obrade, ime i prezime autora glazbe i stihova, ime i prezime obrađivača, notni zapis u najmanje dva crtovlja te oznake tempa i dinamike. Autori odabranih skladbi s organizatorima će potpisati posebne ugovore koji se odnose na prava korištenja obrada koje pristignu na natječaj. Thank you.
Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja još jedne kronike grada Kaštela. Do sljedećeg gledanja, lijep pozdrav!